isprobavam snimanje sa drugim fotićem da vidimo kako će biti ovdje kvaliteta. Inače, sada je subota i prvi mjesec i i ja trebam pospremiti cijeli stan zato jer prašine se. Osim toga, neko je po Zagrebu počeo postavljati bombe. Bila je jedna detonacija koja je bila ispod vlaka, tamo negdje kod, mislim da je bio Borongaj, ne, nije Borongaj, no budem još to istražio. Sve u svemu, prva detonacija je bila na izoliranom mjestu, sve naknadne detonacije su homemade bombe, isto sa strane izolirana mjesta. Da li je riječ o nekakvom manijaku, PTSP-ovcu, niko ne zna, ali stay tuned i čuvajte se. It has begun.